Broj ljudi koji ostaju bez posla, a tako i bez sredstava za život, svakim je danom sve veći. No kako bi takvima barem malo pomogli, grupa entuzijasta preko najpoznatije društvene mreže organizirala se u Facebook Humanitarce. Ja sam Ivan. Ja sam Mateo. Marija, Lucija i Gabriel. Ja sam Josip. U vrijeme posjeta naše ekipe, Stjepan i Marko bili su u školi, tako da je Milivoj, nakon što ga je supruga napustila, ostao samohrani otac čak 8 djece. Krpa se kraj sa krajem. Živim od socijale, 40% sam trajni invalid, skinut sa burze, živi se od tog dječjeg doplatka i socijalne pomoći, plus što, eto, dobri ljudi nekada uskoče. A dobri su se ljudi prije 2 organizirali u Facebook Humanitarce, te pomažu koliko stignu. Nakon što im se ljudi jave, odlaze im u posjet kako bi provjerili u kakvim uvjetima žive i što im je potrebno. To zapišemo, objavimo akciju putem Facebooka preko naše stranice i onda nam se ljudi javljaju koji žele pomoći. Najpotrebnija nam je hrana, higijenske potrepštine, ako je imao djece u obitelji, onda školski pribor, bilježnice. Facebook Humanitarci do sad su uspješno proveli više od 200 akcija. Posebni su i po tome što ne prikupljaju novac, nego isključivo hranu i ostale potrepštine. Ono što vi možete učiniti jest pripremiti paket pomoći, a netko od humanitaraca će ga preuzeti i proslijediti potrebitima. Potrebni su nam donatori, sve više ljudi koji su potrebiti, sve su nam puni inboxi zahtjeva, znači raznih, ne možete to uopće opisati u kakvim uvjetima ljudi žive. Svi koji žele pomoći, a možda i udomiti ove štence, mogu se javiti na stranicu Facebook Zagrepčani humanitarci. Prati ga, živamo je tu, a?